Zanimljiva izložba s kolekcijom koju je postavio David Maljković, riječki umjetnik sa zagrebačkom adresom, otvorena je u prostoru Muzeja moderne i suvremene umjetnosti u Rijeci kao prva izložba u programu Europske prijestolnice kulture. Pa u principu radi se o kolekciji Muzeja moderne i suvremene umjetnosti. Na neki način cijeloj kolekciji se pristupilo na vrlo fizički način, da se jednostavno dislocirala što veći broj artefakata iz depoa na ovaj volumen, to je taj visoki postament. Pritom naglašava nije ulazio u prevelika komponiranja. Sama kolekcija i sam muzej postoji 48. godine i na neki način to su možda najmarkentnije godine kolektiranja samog muzeja, tako da naravno imamo tu dosta zastupljeno poslijeratno modernu, onda 80. godine kroz cijeli niz bijenala što se dešavalo u Rijeci i naravno 90. koji je zbog nekakvih isto ekonomskih faktora bilo vrlo sporadična kolektiranja. Jedno od obilježja ove izložbe je da u njoj umjetničkim intervencijama ravnopravno sudjeluju i pojedini umjetnici mlađe generacije. Među njima je i Niko Mihaljević. Ja tu večeras imam ulogu kustosa Muzeja Kristalne Lubanje. To je jedan pomalo obskurna para institucija koja se bavi fenomenom kristalnih lubanja. Znači, radi se o nekakvoj biti predkolumbovskim kristalnim lubanjama koje navodno imaju nekakva magična svojstva. A muzej se bavi njihovom infiltracijom u suvremenu pop kulturu. U okviru ove izložbe održati će se cijeli niz aktivnosti, a važno je napomenuti kako ona ostaje otvorena sve do 20. travnja.